Zadnjih nekoliko dana moje upisivanje u Hrvatsku demokršćansku stranku izazvalo je veliku buru u javnom prostoru. Ja bih sada htio na brzinu analizirati kome to sve kritizira, odnosno kome sve smeta moj prelazak u Hrvatsku demokršćansku stranku. Napominjem da me se oporba odavno odrekla, da su me izbacili iz svog članstva. Krenuo bi s lijeva. Ajmo od SDP-a, socijaldemokrata, tu su još i nove stranke, Radnička fronta, Možemo, stranka Centar, koja iako se zove Centar je stranka prave ljevice. Njima smetam zbog dva razloga. Jedan razlog je jasne politike, svjetonazorski obojane, kojima se ja bavim, i zbog toga naravno njima smetam. A drugi razlog je što moj prelazak u vladajuću većinu i upisivanje u Hrvatsku demokršćansku stranku znači jačanje te pozicije, odnosno slavljenje njihove. I nije nelogično da me napadaju. Druga skupina stranaka su stranke takozvane desnice koje također ima u Saboru. Oni me napadaju zbog dva razloga, jer sam ih kritizirao u jednom trenutku zbog toga što su imali nekakve ravnozemljaške politike. I dalje mislim da su oni napustili onu svoju izvornu desničarsku politiku, da su otišli u prostor Živog zida i jednostavno desnica danas, osim Hrvatske demokršćanske stranke, nema uporište u Hrvatskoj. Njima smetam zbog razotkrivanja njihovih nesuvislih politika, ali naravno opet i njima smetam jer se oni bore zajedno sa strankama progresivne ljevice koje sam prije spomenuo za preuzimanje vlasti u Hrvatskoj. Treća skupina stranaka, odnosno jedna stranka je Most, koja posebno skače na svaki spomen Hrvoja Zekanovića, a i s pravom, jer ću ih razotkrivati kad god budem imao priliku. Njihovu nevjerodostojnost, njihovu ideološku sivilo. Oni se nalaze zapravo nigdje. Sve one teme koje bi trebali kao tobože stranka desnog centra pokrivati od Istanbulske konvencije, Vatikanskih ugovora, pobačaja, navedite čega god, ja ću reći oni su, odnosno i vi znate, pobjegli od tih tema. Tako da guštam i guštat ću u razotkrivanju takvih nevjerodostojnih politika koje se gube u nekakvom sivilu. Njihov prostor, kao i strankama desnice, je danas isto prostor nekadašnjeg Živog zida, jednostavno kritika bez jasnih rješenja. I oni su, naravno, spremni sa Puljkom i Grbinom sutra kreirati novu vladu u toj konstelaciji, kada mogu ili moram birati između ravnozemljaštva i progresivne ljevice, s tim bezidejnim politikama i ničim, ja ću naravno izabrati vladajuću većinu desnog centra. Ono možda ključno pitanje ili jedno važno pitanje koje mnoge muči, i ona kritika, da, ali u vladajućoj većini su i manjinci. Ja bih volio osobno da se u vladajućoj većini nalazi 76 zastupnika Hrvatske demokršćanske stranke. Nažalost, nije tako. Mostu i Domovinskom pokretu jednostavno malo pitanje, a kako vam ne smeta koalicija s tim istim SDSS-om, na primjer u Šibensko-kninskoj županiji gdje zajedno upravljate? Dakle, dvostruka mjerila. Ja nisam promijenio svoje stavove oko nekih izjava koje su dali neki danas pripadnici vladajuće većine. Ali svojim sudjelovanjem u vladajućoj većini potrudit ću se da ona ima što više ovih konzervativnih, desnih, suverenističkih obilježja.